Očekujete li vi i kakve posljedice? Posljedica će sigurno biti. Dramaturški gledano ovu situaciju, ona ima elemente i tragedije i komedije. Otrcano je postalo navoditi kako se u povijesti stvari dva puta događaju. Jednom kao tragedija, drugi put kao farsa, jer smo mi već farsu imali prije godinu dana. Ovo je farsično na kvadrat ponavljanje farse u HDZ-u. Samo što je došlo, sjetimo se, prije godinu dana samo je Karamarko imao apsolutnu potporu u HDZ-u u Lisinskom, njegovo preslagivanje, pa kako je na kraju prošlo, onda isti ti su 100% stali iz Andreja Plenkovića. Sad, gledano površno iz ove situacije, odnosu na ono što je bilo prije godinu dana, u ovoj situaciji sada Plenković je Karamarko, Stier je Plenković, a Jandroković je Jandroković. Jandroković ovdje govorim ga kao paradigmu tog vrhuške HDZ-a, koja u biti može reći da je ona moralna, ona se ne mijenja, ona je uvijek uz vođu, samo vođa se mijenja, njegov je problem što pada. Međutim, ako se dublje malo analizira, stvar ne stoji baš tako. Stier se poludistancirao. Ovo jest malo kontradiktorna situacija, da se on ne slaže sa ovim političkim zaokretom, da daje ostavku na mjesto potpredsjednika vlade za društvena pitanja i ministra vanjskih poslova, ali kao ostaje politički tajnik. Meni to nije jasno kako je to moguće spojiti. Andrej Plenković je u intervju kojeg je dao za HTV za drugi dnevnik izrekao jednu stvar koju možda nije svjestan, ali izrekao je nešto vrlo zanimljivo mu izletilo. Kaže, mi smo razgovarali o tome kao on i Stier o tim stvarima i prije par mjeseci. Dakle, de facto je rekao da već prije nekoliko mjeseci se znalo ovo da je HDZ se sprema ići s HNS-om. Dakle, priča se odavno spremala i da on o tome razgovarao sa Stierom, čime stvari postaju jasnije, samo stvari nisu izvedene vjerojatno onako kako se planiralo. Sam uvjeren je bio Plenković onda na vladi kada je odbacio Mostove ministre, on je nastupao kao osoba koja ima 82-83 ruke osigurane, a ne kao netko ko će na kraju jedva skrpiti 76 uz onu igru sa Sauchom. Ko zna što se promijenilo? A ista stvar se dogodila sa HNS-om, on vjerojatno nije mislio da će dobiti 5 ruku, izgubiti 3, sad možda i 4. već Stierovu, Zekanovićeva je 5. On de facto danas nema više većinu u Saboru za te stvari koje misli raditi. Izgledao je puno samouvjereniji. Tako da sam uvjeren da će biti posljedica ovih događaja, samo vidjet ćemo kako će biti za koga. Dobro.